Prije svega neka je zahvala uzvišenom Allahu i neka je salavat i selam na našeg časnog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. O vjernici, bojte se Allaha i budite s onima koji su iskreni. At-Taube 119. ajet. Allah prima samo od onih koji su dobri, koji se Allaha boje i grijeha klone. El-Maide 27. ajet. Oni koji u Allaha i poslanike njegove budu vjerovali, oni su siddiqun, iskreni. El-Hadid 19. ajet. Naš plemeniti poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem u hadisu koji je aksiom za potvrdu iskrenosti kao uvjetu svih uvjeta da nam djela budu kabul kod Allaha subhanahu wa ta'ala, pa tako i hadž i umra koje smo obavili, kaže: zaista se djela vrednuju prema namjerama, nijetima, pa čija hidžra bude radi Allaha i njegovog poslanika, njegova hidžra je radi Allaha i poslanika. A čija hidžra bude radi ovodunjalučke koristi ili da bi ženu oženio, pa njegova hidžra je radi onoga radi čega ju je obavio. Hadis muttefekun alejhi. Naš voljeni Resul alejhi selam u uzoru svim pitanjima vjere i svim stanjima u kojima se možemo naći učio je sljedeću dovu: Allahumme hađeten la rija'e fiha vela sumu'a. O Allahu, pomozi mi da obavim hađ u kome neće biti pokazivanja drugima kako bi oni svjedočili moj hađ rija, ani želje da drugi čuju o mome učinjenom činu hađu sumu'a. Hadis bileži Ibn Mađe u Sunenu. Draga braćo, kako bismo osjetili fadilete Medine i Meke i kako bi naši obredi bili obavljeni ispravno, pored iskrenog nijeta i halal stečenih sredstava, nužno je bilo imati znanje o časnim mjestima i još važnije o obredima koje obavljamo, hađu i umri, zatim zijaretu Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam, boravku u Reudi, vrijednosti džamija, Kuba, Kibletein, brda Uhud, časne Meke, Mesdžidul Harama, Arafata, Muzdelife, Mine i drugih. Ako posjetioci hađije i hađi hanume prije svoga dolaska nisu upoznali šta je, gdje je i kakav je vjerovjesnikov alihi selam grad i druga časna mjesta, može im se desiti da pored njih prolaze, a da ih ne osjete, da u njima budu, a da ih ne vide, zrak udišu, a miris iz džennetskih bašća ne osjete. Žeđ gase, a s džennetskih izvora se ne napiju. Koliko truda i iskrenosti treba za valjan hađ, potvrđuje nam primjer jednog hađije iz Egipta. Hađija Sejid iz Egipta, nakon što je obavio obred hađa, sjedio je u sali za čekanje na međunarodnom aerodromu u Džidi. S njegove desne strane sjedio je drugi hađija koji mu se obrati riječima: ja sam poduzetnik, Allah mi je podario da evo ove godine 10. put dođem na hađ. Sejid napravi blagi pokret glavom i reče: Allah ti primio hađ, nagradio te za trud i grijehe oprostio. Čovjek se osmijehnu i odgovori: obojici, a jesi li ti prije bio na hađu? Nakon kraće stanke Sejid mu odgovori: Allah najbolje zna, ali ovaj moj hađ ima svoju dugu priču, ne bih želio da te sa njom zamaram. Čovjek mu reče: tako ti Allaha, ispričaj mi je, jer mi i onako samo čekamo u ovoj sali. Sejid se nasmiješi i poče svoju priču: baš tako, upravo čekanje je početak moje priče. Dugo godina proveo sam čekajući da odem na hadž. 30 godina radio sam kao fizioterapeut u jednoj privatnoj bolnici dok sam sakupio potreban iznos za hadž. Tog dana kada sam otišao u bolnicu da uzmem novac, sreo sam majku jednog nepokretnog djeteta koje sam liječio u bolnici. Bila je izuzetno tužna i zabrinuta. Ona mi reče: Allahu na emanet te ostavljam, Sejide, ovo je naša posljednja posjeta bolnici.
Začudio sam se njenim riječima i pomislio da nije zadovoljna sa mojim liječenjem, te da želi dijete premjestiti u drugu bolnicu. Međutim, ona nastavi: ne, brate Sejide, Allah mi je svjedok da si ti bio pažljiviji prema mom sinu od njegovog oca. Tvoje liječenje izuzetno mu je pomoglo nakon što smo bili izgubili nadu u njegovo ozdravljenje. Zatim se tako žalosna udaljila. Čovjek se začudi i prekide Sejidov govor pitanjem: čudno, ako je bila zadovoljna tvojim liječenjem i stanje njenog sina se popravilo, pa zašto je prekinula liječenje? Isto to sam ja upitao. Otišao sam u upravu bolnice i provjerio. Ustanovio sam da je otac dječaka ostao bez posla, te nije mogao nastaviti da plaća troškove liječenja svoga sina. Čovjek se ražalosti i reče: samo Allah ima moć i snagu. Zaista je unesrećena ta žena, kako si postupio? Sejid odgovori: otišao sam do direktora i zamolio ga da dječak nastavi liječenje na račun bolnice. Međutim, on je to kategorički odbio i kazao mi: ovo je privatna firma, a ne humanitarna organizacija. Izašao sam iz ureda direktora kaharan i tužan zbog te žene. Iznenada sam stavio ruku na džep u kome su bili novci za hadž. Na momenat sam se ukočio, a zatim sam podigao glavu prema nebu i zamolio gospodara riječima: dragi Allahu, ti znaš šta je u mojoj duši. Znaš da ja nisam imao veće želje od odlaska na hadž, tvojoj kući i posjete džamije tvoga poslanika. Ti znaš da sam se zbog toga trudio cijeli svoj život. Međutim, ja dajem prednost ovoj sirotici i njenom sinu nad sobom. Zato mi nemoju skratiti svoju blagodat. Otišao sam do blagajnika i uplatio cijeli iznos koji sam imao za liječenje dječaka 6 mjeseci unaprijed. Zamolio sam ga da kaže ženi da je to iz posebnog fonda kojeg bolnica ima za siromašne pacijente. Čovjeka je to ganulo, pustio je suzu i rekao: Allah tebi i takvima podario svaki bereket. Saputnik Sejida tada reče: ako si udijelio cijeli iznos, kako si onda došao na hadž? Tog dana vratio sam se kući žalostan što sam propustio priliku svoga života da obavim hadž, ali mi je srce bilo radosno što sam uspio da oslobodim tu ženu i njenog sina velike nevolje. Te noći sam zaspao sa suzama u očima koje su natopile moj jastuk, ali sam u snu sanjao kako tavaf činim oko Kabe, te kako me ljudi selame i govore: neka ti je kabul hađ o Sejide, ti si obavio hađ na nebu prije nego što si to uradio na zemlji. Dovi za nas, o hađija Sejide. Probudio sam se i osjetio neopisivo zadovoljstvo. Zahvalio sam se Allahu Đelešanu na svemu i bio zadovoljan njegovom odredbom. Samo što sam ustao iz kreveta kad telefon zazvoni, ni manje ni više nego direktor bolnice lično te mi reče: spašavaj me, vlasnik bolnice ove godine ide na hadž, ali on ne putuje bez svog ličnog liječnika. Međutim, supruga njegovog ličnog ljekara je u zadnjem mjesecu trudnoće, te je on ne može ostaviti. Zato te molim da mi učiniš uslugu. Tada sam ja učinio seđdu zahvali Allahu Đelešanuhu i tako došao na hadž kao pratilac vlasnika bolnice. Tako me je Allah počastio zijaretom njegove kuće, a bez da išta platim. Hvala Allahu, povrh toga, vlasnik bolnice je bio uporan da me dobro nagradi zbog toga što je bio zadovoljan sa mojom uslugom. Ja sam mu ispričao slučaj sa onom ženom siroticom, te je on naredio da se taj dječak liječi na njegov lični račun. Zatim je naredio da se u bolnici osnuje fond za siromašne pacijente i još je, pored svega toga, uposlio njenog muža kao službenika u jednoj od njegovih firmi, a meni se vratio moj novac kojeg sam bio uplatio. Možeš li zamisliti blagodat veću od blagodati moga gospodara? Draga braćo, zaista stanje svakog od nas, osjećaj sreće ili tuge, tjeskobe ili olakšanja, zavisi od naše iskrenosti i načina na koji smo stekli sredstva za hadž i općenito da li se hranimo halalom ili haramom. Čovjek ustade, poljubi se i da u čelo i reče: tako mi Allaha, nikada u svom životu nisam osjetio stid kao što ga osjećam sada.
Obavljao sam hadž iza hadža smatrajući da sam nešto veliko ostvario, te da se moja deređa kod Allaha povećava nakon svakog obavljenog hadža, ali sada sam shvatio da je tvoj hadž bolji od 1000 mojih i sličnih hadžova. Ja sam išao u posjetu Allahovoj kući, ali tebe je Allah pozvao svojoj kući. Zatim se udalio ponavljajući taqabbal Allahu minna wa minkum, da Allah primi od nas i od vas. Braćo, mi smo Allahovom voljom zadržani na ovim časnim mjestima još koji dan. Znajte da je to ispit za nas i prva provjera je li nam hadž primljen ili ne. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, svi smo dobro i zdravo, zadovoljni i sretni. Bojimo se jedino da kada odemo iz Mekke da se od tuge za njom razbolimo. Jer ovaj prividni umor, bol ili prehladice, to su naše slabosti, šejtanske varke kojima nas želi umoriti, oslabiti i poljuljati na izvoru Islama, na srcu svijeta, mjestu gdje na dohvat ruke stoje blagodati Allahove, gdje se vapaj, uzdisaj i sama pomisao, želje i potrebe dižu Allahu milostivom, brže od pogleda, brže od svjetlosti sunca. Svako ko ode zna da je izašao iz ovoga najodabranijeg prostora, zna da mu to mnogo nedostaje, duša čezne da ponovo uđe u ovaj prostor, zato bez obzira na sve poslovne obaveze, porodične i zdravstvene razloge, svi koji su ovdje su uistinu počašćeni, odabrani i Allahovom milošću ostavljeni još kratko u mjestu najveće milosti, dobrote i blizine Allahove. Samo mogu reći uživanje, rahatluk i džennet prostrani. Blago onome ko voli ovdje živjeti, ko živi i ko umire, njemu je džennet pod nogama. Zaustavi se, brate, sestro, pogledaj zemlju, pomiluje rukom, tu je gazila noga našeg Resula Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, taj dio zemlje je džennetski, to je blizu osjećanja onoga koji je ovdje sa pravom došao, koga je Allah tebareke ve taala uputio i neprestano vodi. Kako bismo upotpunili obred hadža, ostaje nam još obaveza oprosnog tavafa, tavaful veda'a, kojeg ćemo ako Bog da obaviti dan prije povratka 5. ili 6. septembra sa svojim vodičima. Ovaj tavaf se još naziva i tavaful ruđu', tavaful huruđ, tavaful vađib i tavaful sadr. Dakle, tavaf povratka, izlaska i opraštanja od časnog hrama, koji je obavezan svakom hadži i hadžinici, osim one koja je u mjesečnom ciklisu, koja je ovoga tavafa oslobođena bez da se iskupljuje. I nakon ovoga tavafa hodočasnici se neće više vraćati do Mesdžidul Harama, do Kabe, nego će se vratiti u svoje matične zemlje. Ukoliko bi se ponovo vratili i klanjali kod Kabe, bili bi obavezni prije povratka kući još jednom obaviti ovaj tavaf, jer je on posljednje što hodočasnik treba učiniti od obreda. Nakon ovoga tavafa klanjat će se 2 rekata iza Mekami Ibrahima i lijepo je napiti se zemzem vode. Ibn Abbas prenosi da je Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem rekao: neka niko ne odlazi dok mu tavaf oko Kabe ne bude zadnje što će učiniti, hadis bileži Muslim. Također se od Ibn Abbasa prenose riječi: ljudima je naređeno da njihova posljednja obaveza bude tavaf oko Kabe, samo što je olakšano ženi u mjesečnom ciklusu, hadis bileži Buhari. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da svim hađijama hađ bude mebrur, da nam posljednja dova bude Elhamdulillahi rabbil alamin, ajibune, taibune, abidun, li rabbina hamidun. Hvala Allahu gospodaru svih svjetova, vraćamo se, kajemo se, našem gospodaru robujemo i zahvalu upućujemo. Amin ya rabbil alamin.